I splitsko odlagalište već dugo čeka bolje dane. Plan je da se Karepovac zatvori do 2018. godine, a usporedo s tim trebala bi krenuti gradnja centra za gospodarenje otpada u Lećevici, što bi značilo trajno rješenje za cijelu županiju od gradova do otoka. No mještani općine Lećevica misle drugačije. Ko bi volio smeće kraj svoje kuće. I sad zamislite vi da ovdje vise kese kraj puta kad idete, idu kamiončine pune smeća i smrde. Ne znam, ja nisam za smeće uopće u Dalmatinskoj Zagori. Znači, to bi treba neki dio gdje ne može procuriti u tlo. Ja sam prvi otišao živi na selo zato što želim čisti zrak i prirodu. Jednostavno smeta mi grad i smeće. Znači, došao sam vratiti živjeti u prirodu. S nikim ne ima posla i da ne smrdi, da mogu normalno disati. Vi ovdje kako sad trenutno dišete, zamislite da tako može disati usput. Evo idemo, projekt Lećevica ide dalje. Tako je, projekt Lećevica ide vrlo intenzivno, ide naprijed. Mi smo prije 10 dana potpisali ugovor sa Fondom za zaštitu okoliša. Taj ugovor znači govori o onom najvažnijem, znači da projekt ide naprijed, da se financira dana dokumentacija, da se financiraju imovinsko-pravne radnje. Evo, sljedeći tjedan dolaze projektanti, donose dokumentaciju u nas u županiju gdje će naš stručni tim, isto tako i stručnjaci iz državnog fonda, pregledati tu dokumentaciju, revidirati i nakon te revizije, znači dovršava se dokumentacija, idemo dalje u dozvole za građenje, tako da evo, vrlo dinamično radimo na tom projektu. Realno, kad bi se mogao očekivati završetak projekta? Pa sam projekt je vrlo kompleksan, znači i sam centar je jedan veliki objekt, imamo i 9 pretovarnih stanica, od otoka Visa preko Hvara, Brača, ovdje priobalja Dalmatinske Zagore, znači to treba organizirati, isprojektirati, izgraditi. Evo, ja sam realni optimista da bismo mogli uhvatiti onaj rok kojeg je Hrvatska potpisala s Europskom unijom i kojeg je Europska unija nametnula, znači 31. prosinca je zadnji datum do kad Hrvatska treba izgraditi sve centre za gospodarenje otpadom, treba sanirati sva postojeća odlagališta, sanirati ih, inače poslije toga plaćamo užasno velike penale. Ponovno kažem, ja sam realni optimista da ćemo mi to početkom 2018. godine završiti i da ćemo imati zaista jedno odlično rješenje za svih 55 gradova i općina u našoj županiji, jer sve te općine i gradovi su i potpisali sa županijom, znači ugovor da će županija putem ove svoje tvrtke da će zbrinjavati taj komunalni otpad, tako da će to biti i odlično rješenje ovdje za građane grada Splita. Veliki posao vas čeka, hvala vam lijepa. Evo još samo Kada vidim golu goru, strašan čujem glas iz utrobe Zagore majke, glasno zove nas. Grzdelini i slavuji ne čuju se sad, miris ive, kadulje i cmilja zamijenio je smrad. Zemlja glasno zove nas, doziva spas. Zemlja glasno zove nas, složno dignimo svoj glas. Zemlja glasno zove nas, dok nije pala noć. Dicu svoju doziva, dico moja u pomoć.